Dobar dan i dobrodošli u emisiju Znam što gledam. Nakon kratke pauze, emisija Znam što gledam, emisija o medijskoj pismenosti, ponovno je s vama na Osječkoj televiziji. I baš prva emisija nakon pauze posvećena je upravo djeci. Točnije naši osnovnoškolci iz osnovne škole Josipovac, a ujedno i polaznici novinarske radionice, posjetili su Osječku televiziju i proletili svim prostorijama, a mi smo im što zanimljivije pokušali prikazati kakav je to novinarski, snimateljski i montažarski posao. A osim što su saznali kako mi radimo, zanimljivo je bilo čuti i što oni rade na novinarskoj radionici. Djeca su vječna inspiracija, pogotovo za nas odrasle. U nastavku pogledajte cijelu emisiju. Nama su stigli učenici osnovne škole iz Josipovca, ujedno i polaznici novinarske radionice. Za početak, došli ste na Osječku televiziju naučiti nešto novo, vidjeti nešto novo. Recite nam, što mislite da je novinarstvo? Evo, netko nek digne ruku, tko zna. Može. Pa novinarstvo je kada pišemo o nečemu što se događalo, da opisujemo taj dan ili taj događaj i da onaj ko hoće da pročita taj list, na primjer ako stavimo u neki list kao što mi imamo u školi, školski list, Karašica. Dobro, što ti misliš? Istraživanje i pričanje o tome, raditi razne priče, sudjelovati u projektima i istraživati nova iskustva i to podijeliti sa ostalima. A je li novinarstvo samo list? Pa nije, zabava je, dok radimo čak se i zabavljamo jer pišemo priče, a to je zabavno jer radimo o svakakvim događajima. Neka se zamočuti sa drugim državama i većinom posjećujemo neka mjesta pa je zabavno. Recite mi, jel zna tko što je najvažnije u novinarstvu? Kada pišemo nešto, kada odemo na teren, kada nešto vidimo, čujemo? Ne govoriti laži. Objasniti kada se to desilo, gdje se to desilo i u koje vrijeme se to desilo. Kolegica je bila u pravu, ne reći laž, odnosno prva je istina. Drugo bi bilo, što bi drugo bilo, evo, što mislite? Imate temu za, na primjer, za te, kak se zove, za novine, neku temu. Što još mislite da je važno u novinarstvu, da bi netko bio, evo, dobar, kvalitetan novinar? Evo, recite. Ja. Reci. Pa da kvalitetno to napišemo, da ne napišemo nešto što nije točno. Da, nešto što je aktualno i zanimljivo. Dešava u svijetu, da ne napišemo nešto krivo. Je li važna i zanimljivost, aktualnost? Znate li što je to? Znate li što znači biti zanimljiv? Znači moramo biti zanimljivi gledateljima, a što još moramo? Pa da ne bude sve onako dosadno, da se užive u priču, da bude više detalja. Evo, što mislite, koje su osnove televizijskog novinarstva? Ima li netko ideju što bi to moglo biti? Možda da budemo iskreni, da svima govorimo što se točno dešava i da ne govorimo lažne objave, da ne govorimo. Ujedno je i jedna važna osnova televizijskog novinarstva što prije zapravo objaviti tu vijest. Ima puno televizijskih novinara, ima puno televizija. U Hrvatskoj važno je što prvi, ajmo reći, biti u toku s temom. Recite mi, jel znate vi pravila pisanja vijesti? Na što se trebamo osvrnuti, na koja pitanja? Trebamo se osvrnuti na pitanje gdje se to dogodilo, kada se dogodilo, o čemu se radilo, ko se sudjelovao, ako je bio neki gost i takve te neke uglavnom važne informacije prvo trebamo, a onda možemo govoriti na primjer kako je bilo, intervjuirati neke ljude i tako dalje. Znate li kako se zove zlatno pravilo pisanja vijesti? 5V, odnosno vijest mora odgovoriti na 6 pitanja, dodano je 6. Tko, što, kada, kako, gdje, zašto i na kraju je dodano i kako. Je li vi odgovarate na sva ta pitanja kad pišete? Da. Ja bih vas sad za početak provela kroz cijeli proces
televizijskog priloga. Znači za početak, prije nego što zapravo novinar dođe na posao, on ne zna šta se događa. Jednostavno može nagađati, može pogledati na internetu, ali nikad ne znamo što glavni urednik, što je on naumio za nas. Pa kad dođemo, imamo plahticu, tako ju mi zovemo, vidimo što se događa taj dan i koji su nam zadaci podijeljeni. Nakon toga odlazimo na teren i najvažnije je u biti imati poziv kod sebe. Znači svaki teren, primjerice odlazimo u Osječko-baranjsku županiju, u taj prostor gdje idemo na neko potpisivanje ugovora o nečem. I važno je to da imamo neku informaciju kako bi mi mogli prije osmisliti možda pitanja, znati o čemu se radi. Mi naravno ne možemo znati tko će točno biti tamo i što će se događati, ali otprilike imamo neke osnovne informacije, jel tako? Kad dolazimo tamo, onda tek vidimo kako i što treba biti, odnosno kako će biti, pa onda uzmemo one sugovornike koji su nam važni za temu. Znači, ukoliko je to Osječko-baranjska županija, definitivno prvo trebamo ispitati koga? Župana. Nakon župana uvijek postoji mogućnost da, primjerice, njegova desna ruka ili pročelništvo nešto kaže o toj temi, primjerice potpisivanje ugovora za poljoprivredu ili za donacije za Klinički bolnički centar Osijek. Sad je to u tom trenutku nebitno što se događa. Jel? Nakon toga kada znači obavimo intervjue, odnosno uzmemo izjave, što se dalje dešava, što mislite? Kada znači na terenu obavimo razgovore sa svima onima koje smo htjeli zapravo ispitati. Jel zna netko šta bi moglo biti idući korak? Može urediti snimke. Dobro, to znači ide malo kasnije, znači kada dođemo u redakciju, važno je prvo preslušati i pogledati sve ono što smo napravili. Važno je napraviti to dobro da ne bi morali ponavljati, naravno, ali naravno trebamo prvo vjerovati u sebe, jel tako, i znati što radimo, zato i jesmo, vi ste budući novinar, ja sam sad trenutno novinarka. Kada dođemo, znači uvijek je važno prvo, ako glavni urednik traži, napisati vijest. Za početak, jel znate kakva vijest mora biti? Istinita. Tako je. Mora biti što kraća, odgovarati na onih 5 do 6 pitanja. Mora biti što kraća. Tako je, bravo. Nakon što smo napisali vijest, to nam je, ajmo reći, temelj za pisanje priloga, znači televizijskog. Znate li što je off? Off, ok. Off je moj govor na televiziji, kao kad čujete nekog da, odnosno kad čujete da novinar priča, a nakon toga se pusti izjava. Dakle, to je off. Moj tekst, moj govor kojeg sam ja napisala. Dakle, ja se sada osvrćem na to. Ok, bili smo u županiji, odradili smo neki teren, ispitali smo ljude i mi zapravo već otprilike na terenu, ako ste iskusni novinari, vi znate već otprilike kako će taj prilog izgledat. Ja vjerujem da i vi tako kad dođete na neku promociju, na neke natječaje, nešto, vjerujem da već znate otprilike kako želite da to izgleda. Jel' tako? Da. Super. E, i onda kad dođemo do pisanja priloga, uvijek trebamo početi što zanimljivije kako bi zapravo gledatelja natjerali da ostane upravo na Osječkoj televiziji, odnosno ispred malog ekrana i gleda do kraja prilog. Prilog će trajati oko, ajmo reći, 2 do 2,5-3 minute, ne treba trajati duže kako bi bio što zanimljiviji. Što je duže, to ima više potencijala da postane dosadniji gledatelju, jel tako? Nakon što napišemo, uvijek treba započeti, ako imamo neku toplu ljudsku priču, to bi bilo najidealnije. Znači, znate li što je topla ljudska priča? To je priča koja može potiči puno osjećaja koja se radi o nekim ozbiljnim trenucima i kojima će ljudima privući pažnju. To je upravo to, ja neću se ponavljati. Dakle, ukoliko imamo neki teren koji uključuje toplu ljudsku priču, dakle koji uključuje neke možda potencijalno pobuđivanje osjećaja kod gledatelja, uvijek to stavljamo na početak. Dakle, uvijek ljude, a onda kasnije onda možda one nadležne, ajmo tako to reći. Znači, kada pišemo, tonovi ne bi trebali trajati duže od 25 do 30 sekundica. Ako želite, ja vam mogu pokazati kako to izgleda. Može? Super. Ovo je primjer mog današnjeg
terena, odnosno nije primjer, to je moj današnji teren, ali će ovo biti primjer za vas. Dakle, ja sam bio je festival jezika u Gradskoj i sveučilišnoj knjižnici u Osijeku. Ja sam odlučila uzeti izjavu od koordinatorice, odnosno žene koja se bavi sa djecom. Uzela sam izjavu od djece, koja nažalost nisu baš bila pričljiva jer su iz vrtića pa nisu znala baš puno, bili su jako stidljivi, ali su voljeli, htjeli pjevat pa su mi pjevali. Znači i to možemo staviti u dnevnik ukoliko se nađemo u toj situaciji gdje je nemoguće popričati sa sugovornikom, uvijek pokušamo naći neki način kako da izvučemo to ipak. Nakon što evo, i uzela sam 5 izjava od 3 djeteta i njihove odgajateljice i koordinatorice u knjižnici. Ja sam prije toga dobila poziv, znam što se događa, festival jezika i krećem pisati prilog. Prilog izgleda ovako. Znači ovdje nam je sve stavljeno po datumima, ne možete pogriješiti. Evo ga. Ja sam primjerice, sad je teško to zamisliti bez slike, ali otići ćemo u montažu pa ćemo vidjeti. Ja sam počela svoju priču da je za većinu ove djece mađarski njihov materinski jezik. Dakle, važno je da onda i slika prati moju priču. Kasnije sam produljila tu priču, znači zašto je mađarski njihov materinji jezik, tko su oni, ali nisam sve otkrivala. Jer televizijski prilog ni ne treba u početku otkrivati sve ukoliko nije breaking news. Ako znate što znači breaking news, je li znate? Nove vijesti. Svježe, prve. Dobro, evo. I odlučila sam kao prvu sugovornicu uzeti odgojiteljicu, upravo odgojiteljicu te djece, obzirom da mi djeca nisu baš bila nešto prečljivija, pa ih ne bi ni stavljala na početak, ali kasnije sam ih pustila da pjevaju, pa da vide zapravo kako se zabavljaju. I kasnije sam zapravo, inače završim sa svojom riječju, znači sa svojim ofom, ali ovaj puta nisam. Iz razloga što je upravo ta koordinatorica u knjižnici rekla pa više manje sve. Pa sam nju ostavila da zapravo zaokruži cijeli taj moj prilog. E sad, kad sam napravila taj prilog, računam uvijek da mi ne prelazi 30 sekundi jedna izjava, osim ako nije jako važna, a obzirom da je taj teren nešto laganiji, nije potrebno dužiti. Kad to riješimo, ja moram otići tamo u onu malu komoricu, ispričati, znači, ovaj moje off, odnosno ova 4, i kasnije sav taj posao, ostatak, kako bi sve bilo savršeno, odnosno lijepo, pregledno na televiziji u dnevniku u 6 sati, mora ići prvo kod montažera. Idemo sad kod montažera, pa će nam on objasniti kako idu dalje stvari. Prije nego što krenemo na montažu, voljela bi znati, je li ima ko kakvo pitanje prije nego što krenemo? Reci. U jednoj priči koliko bi otprilike kadrova se trebalo snimiti? Dobro, to je pitanje za montažera. Za mene, ovako kao novinarku, prije nego što krenemo na montažu, ako nema nikakvih pitanja, dobro, evo, možeš onda, Tomislave, odgovoriti na ovo dobro, pitanje. Kadrova, da, ovisno koliko je prilog dugačak, toliko kadrova treba biti. Znači, neka će biti dovoljno 20 kadrova, neka 30, 40, 50. Isto tako je bitno, može biti recimo 50 kadrova, ali da ih samo 20 valja. Znači, bitno je snimiti da su kadrovi dobri i da se mogu iskoristiti. Isto je tako važno i surađivati sa snimateljem na terenu. Dakle, ne dopustiti da on radi posao ako već mislite da bi nešto trebalo posnimiti, uvijek mu morate reći. Ali važno je znati i da on zna svoj posao, najbolje kao što ga vi znate, ja znam, on zna, tako da uvijek treba surađivati, isto kao što primjerice i mi, zapravo novinari i snimatelji, surađujemo sa montažerom. Evo, ovo je primjerice današnji prilog, jel tako? Da. Moj prilog o upravo djeci iz Prosvjetno-kulturnog centra Mađara iz Osijeka koji su bili u knjižnici. Pa evo, što je ono najvažnije za montažera, na što treba se osvrnuti kada montira? Pa evo, prvo ono što si prije spomenula, samo trajanje priloga. Znači, ovaj sad prilog koji traje 2 minute i 40 sekundi, što je nekakvo normalno trajanje, znači ne smije biti predugačko da ne bi bilo dosadno, o tome je kolegica pričala ranije. Kod montaže je bitno, znači da svi tonovi, nekad neko viče u mikrofon, nekad neko priča tiho, znači potrebno je kad se poslažu tonovi, potrebno ih sve izjednačiti.
Znači da ne bi dobili recimo da je sada novinarka čita ovako i sad dobijemo preglasno. Znači potrebno je sve tonove izjednačiti da budu na podjednakoj razini. Tako će vam se čuti i na televiziji onda. Ako pojačate na 15-16, a ovo ako je pojačano na 400, pazite se. Da. Tada kada složimo kostur, a kostur se sastoji od onoga što novinarka pročita u ofonici ste bili, i izjava koje su određene na jednom papiru, sinopsisu, to je kao mali scenarij koji točno određuje gdje ide novinarski tekst, gdje idu izjave i sve je označeno od koje do koje sekunde. Znači to kada se posloži, tada slijedi pokrivanje slikom. Jer imamo same izjave, znači ovdje imamo neko pjevanje, znači one imaju sliku. Međutim, problem je ovo što novinarka recimo čita. Za većinu ove djece mađarske. To je samo nekakav ton, jel? I onda je potrebno slušati što novinarka čita i na osnovu toga stavljati slike. To sam vam rekla, znači suradnja, pratiti tako sliku je. I ton. Tako je. I kada ovoga pokrijemo, znači sve te novinarske tonove, slijedi potpisivanje priloga, znači gdje upišemo, evo ovdje piše novinarka Marina Pejak, znači tko je bio snimatelj, tko je montažer. I postoje znači sve izjave koje su bile, potpišu se imena, prezimena i funkcije. I tada je to u konačnici jedan prilog koji je složen. On se samo eksportira kao jedan fajl, znači da ne izgleda ovako puno nekakvih kvadratića, nego se izrenda kao jedan fajl koji se onda samo pokrene i on ide i sa slikom i tonom i sa svim potpisima i to je znači gotov proizvod. Svako od vas će reći neku najzanimljiviju novinarsku priču koju ste radili. Evo, može od tebe. Pa najzanimljiva bila je kada sam morao u trećem razredu reći nešto o maškarama. A tebi? Meni je bilo najzanimljivije kada smo pisali o jesenki sadištvo. Na taj dan smo imali dosta puno igara i uvijek smo se svi oblačili i bilo je zanimljivo, a najvažnije je to što smo se svi dobro zabavili. I imala si o čemu pisati? Da. A ti? Kada smo govorili o robotici u trećem razredu, čemu se bavimo i kada smo se bavili pisanjem, to jest dopisivanjem sa drugim zemljama. Pa meni se, kad smo ja i Nora išle u Slavonski Brod na njenu neku izložbu koju je ona radila, njene radove i... Znači bila si u drugom gradu, bilo je zanimljivije, uzbudljivije. Da. Evo reci mi ti, što je tebi bila najzanimljivija? Najzanimljivije mi je bilo kad smo božićnu priredbu imali članak. Mm-hmm, super. Ti? Kada smo imali sastavak o Valentinovu. Ja, voliš ljubav. Da. Ti si rekla da si fotoreporter, jel tako? Što je tebi bilo najzanimljivije? Najzanimljivije je bio intervju naših robotičara, putovanje naših robotičara u Kinu i njihovo fotografiranje za naslovnicu naše školske školskog lista. Na naslovnicu stigla. Da. Super, svaka čast. A ti? Meni je bilo najzanimljivije kad smo radili ove čestitke za neke starije osobe. Znači kreativni. Kreativan si. Da. Za sam kraj emisije ostavili smo i voditeljicu radionice i knjižničarku osnovnoj školi Josipovac, Anitu Drenjančević, koja nam je još nešto malo više rekla o novinarskoj radionici. Voditeljica ste novinarske radionice u osnovnoj školi u Josipovcu. Kako to funkcionira, koliko dugo traje i zašto je, odakle je potakla ideja za novinarskom radionicom? Pa sama izvannastavna aktivnost velikih novinara postoji već sigurno 20 godina. Ja je vodim 3 godine, ovo će biti četvrta. Odvija se jednom tjedno, znači 45 minuta, godišnje 35 sati, što je tako piše. A ovako, izvan tog nekog okvirnog vremena provodimo zapravo puno više sati u nekim druženjima, razgovorima i sve ono što je potrebno da bi naša novinarska grupa bila uspješna. Što se događa evo na jednom novinarskom satu, kako to izgleda? I koliko je vas je zapravo sve ukupno u jednoj novinarskoj radionici tijekom godine? Trenutno izvannastavnu aktivnost pohađa 9 učenika od 5. do 8. razreda. Imamo i male novinare koje vodi jedna druga učiteljica. Primarna naša funkcija je naš školski list. Znači, svake godine izlazi jedan broj školskog lista Karašice i mi skupljamo zapravo materijale za objavu tog našeg školskog lista.
Znači, tijekom cijele godine izlazi jedan list? U svibnju. Ok, nešto na web stranici? Znači, list izlazi u tiskanom obliku kao broj za knjižnicu i podignut je u PDF-u, zapravo nije web školski list, nego u PDF-u podignuta verzija na stranicu škole. Uvijek u svibnju imamo promociju, znači, tog godišnjaka, tog broja i traje do sljedeće školske godine. Evo, djeca su rekla, odnosno najmlađi su rekli što oni prate, a što se sve općenito prati i što se zapravo objavi na kraju krajeva u tom jednom listu? U školskom listu većinom objavljujemo, znači, neka postignuća naših učenika, neke zanimljive projekte, dio koji se zove događajnice, znači ono što se događa tijekom školske godine, razna natjecanja, literarne, likovne radove učenika, uvijek provodimo neku anketu. I uglavnom to objedinimo onda u jedan školski list od jedno 40 stranica, znači po godini. Ima li svako svoj zadatak ili oni svi zajedno surađuju? Većinom se dogovaramo oko tema, zavisi koje preferencije imaju i koga što više zanima, pa se onda javi, a ako se niko ne javi, onda dodijelimo zadatak. Vjerujem da i nauče nešto, osim što samo pišu, vjerujem da i na novinarskoj radionici imaju neki dokaz pisani što trebaju raditi, kako bi napisali zapravo. Pa znači, godišnji plan i program osmislimo sami, otprilike odredimo što je bitno za tu školsku godinu, većinom su to ono kako pisati, što je vijest, što je izvještaj, gdje smijemo dati nešto možda više pristranih nekih komentara, zavisi o kojoj temi izvješćuju, kako se rade ankete, znači provodimo neke istraživanja, upotreba razne IKT tehnologije, alata, web, znači sve ono što nam je potrebno za rad. Znači, budući mali novinari. Nadam se. Hvala vam što ste bili uz nas i vidimo se ponovno za 2 tjedna s novim zanimljivostima. Lijep pozdrav i ostanite uz program Osječke televizije.